Prije 17 godina mjesna zajednica Svjetlića na domak Doboja bila je mjesto s porušenim kućama bez nade za održivi povratak. Jedinstveni s ciljem da ni jedna kuća nije kao svoja, mještani Svjetliće nisu odustali. Kako je vrijeme odmicalo, tako se to sve dio po dio poslagalo i onda su već jednim dijelom pošle se obnavljati donacije. Bilo je donacija koje su već bile uzimate za izgradnju objekata, međutim bilo je donacija, ali nema financije za održavanje. Pa smo tako kako smo se organizovali, tako smo radili dio po dio. Išli smo jedni drugim pomagati u izgradnji objekata i dosta se toga uspjelo. Uglavnom su bili raseljeni po Dobu istoku, po Gračanici i Dobu jugu. Međutim, vratili smo se tako kako smo se vratili, zahvaljujući humanitarnim organizacijama i donacijama. Prilično smo obnovili oko 146 kuća sredstvima humanitarnih organizacija, ostalo su građani pravili o svojim sredstvima. Mještane Svjetliće godinama je mučilo vodosnabdijevanje. Vodu su u kućama imali svaki treći dan po 4 sata. Nedavno je vodovodnu mrežu staru 60 godina zamijenila nova. Eto, imali smo priliku nedavno da i pustimo taj sistem vodovoda koji sad trenutno sa crpne stanice prebacujemo u bazen 1, 2 i 3. Znači polazna tačka izgrada. Za izgradnju vodovoda u Svjetliću i grad Doboje izdvojio 600.000 maraka, dok će u narednom periodu u izgradnju infrastrukture biti uloženo još oko 100.000 maraka, kažu mještani.